Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Ispričavam se možda malo na hrapavijem glasu. Imao sam 30. godišnjicu mature, nije se baš za pohvaliti, ali pozdravljam moje prijatelje iz moje generacije, naročito moju razrednicu iz Varaždinske gimnazije, gospođu Morandini. Lijepo smo se zabavili. Kako nas danas prenosi TV Jadran, imamo i poruku za Prleta iz Let 13. Miriše na fritule. Nek se frikovi naviknu. A sada malo ozbiljnije, malo važnije teme od tih nekih SCŠČ. Znamo, studiju Bujice je zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta, gospodin Mario Radić, s kojim ćemo razgovarati o sramoti koju je Hrvatsku zadesila nakon praktički zabrane komemoracije na Blajburgu, o nekim drugim stvarima, o tome kako se Hrvatska prazni, kako postaje na jedan kulturološki neprihvatljiv način dio takozvanog srpskog sveta. Govorit ćemo i o izaslanstvu, i to najvišem Domovinskog pokreta, koje je povodom Dana Europe posjetilo Poljsku i položilo vijence, zapalilo svijeće za žrtve Auschwitza i Katinske šume. Gospodine Radiću, dobar večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Idemo odmah na naš uvodni prilog. Naše ekipe bile su u Blajburgu, na Mirogoju i na Maclju. Vidović, jezikoslovac, kaže nije Macelju, nego Maclju, pa eto, to se poštuje. Prema tome slijedi uvodni prilog Igora Petrovića i Andreje Jelene Barišić. Nakon više od 70-ljeća, Hrvati su doživjeli neformalnu zabranu komemoriranja svojih žrtava na Blajburškom polju, mjestu strašne nacionalne tragedije. Ovdje se ljudski život nije poštivao, a u ime bezbožne ideologije ovdje je na najgrublji način pogaženo dostojanstvo čovjeka. I besramni čin masovnih ubojstava nije bio trenutni izljev mržnje, kako je to u svoje vrijeme rekao jedan naš poznati političar, nego nijekanjem te istine su ponovo ubijani i ponovo bacani u bezbrojne jame. Prvo zbog takozvane korona krize, a potom i zbog sramotne rezolucije Austrijskog parlamenta u režiji lijevo-zelenih radikala i njihovih europučkih koalicijskih partnera, 78. obljetnica Blajburške tragedije obilježena je tek svetom misom zadušnicom u lokalnoj crkvici. Na misi sam bio u crkvi Svetog Pavla i Petra u Blajburgu. Juče sam doživio da me na granici, da nema Schengena, na austrijskoj granici zaustavlja austrijska policija sve hrvatske tablice i traže osobne karte i upisuju. Nakon što su počasti Blajburški vodi i cijela nacija dodatno poniženi oskrnućem spomenika hrvatskim žrtvama, ponos nam je, barem na trenutak, vratio zastupnik Domovinskog pokreta Stipo Mlinarić simboličnom gestom, naljepivši hrvatski povijesni grb na mjesto kojem pripada. Ovdje je moj narod stradao na križnom putu odavlje pa sve do Slovenije, Hrvatske i Srbije. Nažalost, skinuli su nam i naš povijesni grb. Ja ću ga sada simbolično zalijepiti da stoji u spomen na ljude koji su nosili ovaj grb i pod kojim se grbom pali za Hrvatsku. Nadam se da ćemo ga službeno vratiti kad dođemo na vlast. I dan kasnije Čipe je očitao lekciju Plenkovićevoj kamarili koja je podanički popustila Austrijancima, još dok je kancelar bio kontroverzni Sebastian Kurz. On popušta svima i sve i saginja glavu pred svima. Zašto bi mi stalno pred svijetom spuštali glavu i nekom se klanjali? Plenković se na Mirogoju bezuspješno izmotavao i prao ruke poput Poncija Pilata, iako je potpuno jasno da osobno nije učinio ništa konkretno za povratak hrvatske komemoracije na Blajburško polje. Je li zabrana zapravo Blajburške komemoracije na neki način i poraz vanjske politike? Nije, to je tema koju smo već raspravili proteklih godina. Svojedobno su se vodili najviše zapravo razgovore na najvećoj razini između vas i Sebastijana Kurca. Jeste li se možda mogli više založiti da se zapravo ta priča nekako za nas pogodi? No, to je se temi komuniciralo stalno, a uglavnom se komuniciralo na diplomatskoj razini. Slične izjave na Maclju smo čuli i od premijerovih partijskih drugova, a osobitu pozornost plijenio je notorni Vladimir Šeks,
koji je zbog blajburškog debakla bio prisiljen otići iz dužnosti u počasnom blajburškom vodu. Gospod Šeks, šta ćemo s blajburškom komemoracijom? Molim? Šta ćemo sa blajburškom komemoracijom? Je li vanjska politika popustila zeleno-lijevima u Austriji? Ništa nije. Vlada je učinila ono sve što je mogla. To je isključivo odluke austrijske vlade, ministarstva vanjskih poslova. To sramota i zašto se jače diplomatski to nešto ne napravi? Ne, nemojte. To ono što se realno moglo učiniti, to je učinjeno. Govore i da je vaša odgovornost da se niste dovoljno zauzeli. Ja nikako nisam, nemam nikakvu odgovornost. Oni najodgovorniji za protjerivanje hrvatske komemoracije s Blajburškog polja na alternativnoj lokaciji u Maclju gurali su se u prve redove svete mise zadušnice, koju je predvodio novi zagrebački nadbiskup Dražen Kutleša. Nadbiskup Kutleša je spomenuo preko 130 jama. Naše institucije su to potpuno zakazale i još jednom ću ponoviti da je velika sramota da nitko do dan danas nije odgovarao za masovne zločine koji su počinjeni u ime komunizma nakon rata. Pojedini zastupnici iz redova vladajuće partije, koja sebe naziva demokršćanskom, čak su se i pričestili, unatoč činjenici da su više puta razvedeni. Jedan od takvih je i skandalozni šef HVIDRA Josip Đakić. Narod se ipak ne može zavarati, pa su oni koji iskreno inzistiraju na povratku komemoracije na Blajburg i ne glume lažne veličine, niti su fejk, bili vrlo srdačno dočekani ove subote na Maclju. Gospodine Radiću, kako ste vi doživjeli to da, eto, gotovo 80 ljeća prošao i komunizam, došla demokratska Hrvatska, 30 ljeća. Zapravo, komemoracija za najveću nacionalnu tragediju na Blajburškom polju je praktički zabranjena. Pa, gledajte ovako. Znači, mi smo imali, Jugoslavije je postojala ta komemoracija. Ta komemoracija je bila je 87. i 6. Mi smo imali ovim vremenima koji su sada iza nas svake godine malo po malo. Sjetimo se svih onih zabrana, sjetimo se pređepavanja, sjetimo se zaustavljanja. Da bi danas doživjeli jedan debakl i sramotu hrvatskog naroda. Ja ne znam šta bi, kad gledam ove sve skupa snimke, može ih sramota biti sve skupa. Sigurno sve nisu zauzeli za to. Mislim, samo skidanje hrvatskog povijesnog grba u Austriji, pa ne ga skinu tamo iz onih dvoraca po Austriji gdje su bili kraljevski dvorci, gdje ga imaju kruni, te iste te takve grbove, a onda ne ga skinu ovdje gdje ga trebaju skinuti. Način kako je to napravljeno i kako nas ubjeđuju da je to sve sada u redu, može biti sram. Mi imamo iskaz jednog Sime Dubajića na Kočevskom rogu gdje je on de facto priznao ubojstvo. On je rekao najmanje 30.000 ljudi, gdje je s njim bila u društvu Milka Planinc, koja je bila tad komesar te brigade, koja je odabirala ljude koji su ubijali. Mi danas imamo u Zagrebu da se danas pokušava to isto Milki Planinc dati ulice. Ja ne znam, mi kod da smo potpuno poludili kod narod. Mi imamo jednu pomračenje svijesti. Ja više ne mogu uopće shvatiti gdje mi idemo i što mi radimo. Ono što je jasno i što je ta simbolična gesta vašeg saborskog zastupnika zapravo i polučila kao efekt, vi ste jasno dali do znanja da ćete, budete li ikada u poziciji obnašati vlast, inzistirati na povratku komemoracije i povratku hrvatskog grba na Blajburški spomenik. Ajmo ovako, znači, šta je hrvatska vlada osim apokrifnih događaja? Znači, oni su rekli da su nešto lobirali, da su radili. Da li postoji neka protestna nota? Da li postoji nekakav dopis? Da li postoji išta konkretno? Ako postoji, nek me neko ispravi, ja u javnom prostoru nisam vidio apsolutno ništa. Postoji za grb, ne postoji za komemoraciju. Znači, mi imamo način da se nas apsolutno ponižava. Ko nas ponižava? Koalicija Pučana i Zelenih u Austriji, jel tako? To je ta nekakva nova. A kad gledamo način kako se ovdje sve skupa radi, mi kao hrvatski narod, mi trebamo jedan put to podvući. Mi smo bili prošli tjedan, gospodin Penava, Čipe Mlinarić i ja smo bili u Poljskoj. Ja sam tek, meni su oči se otvorile. Mislim, ja nisam mogao vjerovati kako to radi civilizirani svijet. Na način
kod njih ne postoji žrtva je žrtva. Ko će mene objediti? Mislim, ko će bilo koga ako je iko dobronamjeran? Ali ne vredi njih objeđivati. Ti kad objeđuješ takve ljude, dođeš, budeš sam sebi smiješan. Kad vidimo onoj hudoj jami, one pletenice, onih djevojčica, šta su to nek bili ratni zločinci? Mislim, to su degutantne izjave loših i pokvarnih ljudi. Vi ste išli u Poljsku. Zašto ste išli u Poljsku? Interesantno je, na Dan Europe vama nije palo na pamet da idete biti dijelom nekakvog propagandnog stroja u Jasenovcu, Pupovčevog, nego ste otišli u Auschwitz, a odali ste počast i žrtvama Katinske šume. Kako to? Pa gledajte, mi kad smo otišli u Auschwitz, mi smo tamo vidjeli da na istom mjestu postoje, na jednom zidu postoji žrtve Katinske šume, na drugom zidu u Auschwitzu i u svim logorima nacističkim u Poljskoj postoji spomen na žrtve i komunizma i nacizma. Tamo postoje komisije. Imate te brojke koje nama govore da ne može biti revizija. Pa ne kaže neko da ne može biti revizija bilo čega. Kad kažemo revizija, pa revizija je šta je nauka, šta je znanost nego revizija. Znači, propitujete ponovo. Ako je ovo zabetonirana nauka i znanost, onda ajmo ugasiti sve povijesne institute, fakultete, pa se niko neće baviti povijesću. Znači, oni su od 50, prve su brojke bile, ne znam, 3 100 000, pa 2 700, pa 1 500 000. To su 2000-ih su zadnje brojke bile 700 000. I to tamo piše sve skupo. To kad bi se dogodilo kod nas. Govorimo o Auschwitzu. Znači. Govorimo o Auschwitzu. To je politika Poljske države. I to su sve bile međunarodne komisije. Gdje su pozvani znanstvenici iz Amerike, iz Izraela, iz Francuske, iz Njemačke, iz Rusije, znači kompletno naučne komisije koji su radili. Nije to revizija. Kakva revizija? To su nove znanstvene spoznaje, jer svaka žrtva zaslužuje pažnju. Svaka žrtva. I ima svoje ime i prezime. Tako je. Međutim, naši ljudi koji su tamo po tim rovovima zakopani, po Sloveniji, što je rekao Čipe, po Hrvatskoj, po Srbiji, po ko zna gdje, šta su oni? Su oni ljudska bića? Kako se prema njima? Pa kaže da ih imaju u Jasenovcu. Kaže da ih imaju u Jasenovcu. Zato mi tražimo međunarodnu komisiju i mi ćemo na tom insistirati. Dosta je tog bilo. Mislim, neka treba reći stvarno da je dosta. Ovo više, ovo kraja neće biti. Ja vidim kuda to ide. Gospodin Pupovac je jučer, prekjuče, kada je to bilo na Topuskom, on je rekao da je tu srpski narod podigao ustanak 41. i srpski narod i uvijek kad dizao ustanke, to je bilo za dobro Hrvatske, a ovi koji to njima spočitavaju se protiv Hrvatske, to smo mi. Mi mislimo loše Hrvatskoj. Prijatelji moji, sjećam se ja 21. i tvog ustanka. Nemoj da pričamo o ustancima. Nije, o 41. nek govore znanstvenici, a 21. se malo ja sjećam tog ustanka srpskog naroda pod vodstvom njegove stranke. Kako je izgledao taj ustanak u Vukovaru? Pa možete misliti kako je izgledao taj ustanak u Vukovaru. Taj ustanak je u Vukovaru izgledao da imamo, mislim da je zadnja brojka koji je gospodin, ali eto i to je poraz Hrvatske države, da frate Ivica Jagodić mora raditi kompletan popis, jer država ne želi raditi popis. Mislim, sad nisam siguran da li je 2783, ali taka neka brojka poginulih samo u Vukovaru. Samo u Vukovaru. Pobijenih, poginulih i ostalo. Mi imamo snimke iz Auschwitza gdje su žrtvama Auschwitza i žrtvama Katinske šume, dakle sovjetskih totalitarista isto tako, odali Ivan Penava, Mario Radić i Stipo Mlinarić. To je bilo 9. svibnja. Oni nisu bili naravno na nikakvim trnjanskim kresovima i tako dalje, nego su išli tamo gdje su zaista ljudi stradali od dvaju najvećih totalitarizama u povijesti, eto, i u 20. stoljeću. Pogledajte. Povodom dana pobjede u Europi, gospodin Ivan Penava, moja malenkost i Stipo Mlinarić Ćipe smo došli posjetiti logor Auschwitz. Ovo je mjesto gdje se vidi sva dubina i tragedija ljudskog roda, mjesto koje nas podsjeća i na nedavnu prošlost koja je bila kod nas, ali isto tako mjesto gdje su brojke utvrđene puno puta, puno strane svih komisija. Zadnja od tih je bila 97. kad su brojke revidirane, a nešto manje brojke nego inače. Na ovom mjestu je najviše poginulo pripadnika židovskog naroda. Ovom prilikom izražavam duboku sućut. Želim da ovakva mjesta posjete svi ljudi koji će vidjeti
svu dubinu i tragediju svih sukoba koji mogu biti pred ljudskim rodom. Ovakva mjesta bi trebala biti i u Hrvatskoj, mjesta sućuti, žalosti, a ne mjesta mitomanije, raznih previranja i nametanja krivnje i manipulacijom brojka. Dolazim se na mjestu koje pokazuje što znači civilizacijski iskorak. S lijeve strane su opisane žrtve komunističkog režima, s desne strane nacističkog režima. Na istom mjestu žrtve jednog i drugog režima, osuđene potpuno isti način. Tu su i Berija i časnici SSSR-a, s ove strane su časnici SS trupa koji su odradili. Tako to radi civilizirani svijet. Zašto je problem onda u Jasenovcu, gospodine Radiću, onima koji tamo rade dvije, tri, ne znam koliko kolona, reći pa evo, 45. do 8. je taj logor i dalje radio i tu su stradali Hrvati? Ja se sjećam kad je gospodin Franjo Tuđman predložio da Jasenovac bude mjesto obilježja svih žrtava i svih stradanja hrvatskog naroda. To je bilo ismijavanje. Tad je to Feralovi su novinari tad prednačili. Oni su govorili mikser za kosti, pa su mu svaša govorili. To su isti ti novinari koji su danas svi skupa u Srpskim novostima. I recimo ja koji se utvaram, što bi rekao Čiro Blažević, da nešto pratim politiku i pratim te stvari, meni je stvarno iznenadilo šta se tamo u Ošicu nalazi. Njima je to najnormalnije. Znači, postoji kolona. Znači, oni imaju ovako ljude koji piše. Taj, taj, ubio toliko i toliko, naredio toliko i toliko. Ima čak ljude koji su uzimali novce da nekoga prokazuju. To je čak na ovoj strani gdje je Katinska šuma. Kog su prokazivali profesore, časnike. I s druge strane isto tako. Ovo dolje su žrtve, ovo su ubojice. I to je to. Mislim, ja ne vidim tu o čemu mi uopće pričamo. Znači, mi ko Hrvati, mi jedanput moramo završiti taj dio povijesti. Pa nisu naši ti ljudi ginuli i tada i danas, da bi imali Hrvatsku koja ne zna kuda da ide. Ti ljudi su ginuli za ideju Hrvatske države. Mi je danas imamo, a na nama je napravio kako će ona biti i kako će izgledati i kojim smjerom će ići. Međutim, ispada da se neprestano popušta onima koji, recimo, zagovaraju politiku srpskog sveta. Jednostavno i da se protagonisti takve politike na neki način švercaju nad apsolutno nedužnom židovskom žrtvom. Kada je Jasenovac u pitanju? Danas kad bi se Franjo Tuđman, kad bi ustao iz groba i kad bi prošetao Hrvatsko, doktor Franjo Tuđman je bio u zatvoru, to mnogi ljudi zaboravljaju, upravo radi pitanja Jasenovca. To je njegovo bilo ključno pitanje. On je to prepoznao kao pitanje mitomanije i pitanje gdje se lomi kičma hrvatskog naroda. Mi danas imamo te brojke koje su, ja ne znam više koja je zadnja brojka. Mislim, to su brojke do 2 miliona. To su neke brojke koje ne, mislim, to nema, to je naučna fantastika, evo, ne znam kako drugačije nazvu. A s druge strane, nama se nameće da se ne smije ništa propitati. Pa sjećate se vi, evo, u vašoj emisiji isto bio nekad gospodin Nikola Banić. Ja se sjećam i Nikola Banića prije 6 godina, čini mi se, 5-6. Čovjek koji nije imao veze s povijesti, ili tako, to je jedan čovjek koji je elektrotehničar, koji se bavi statistikama. On kad je vidio da ima 20.000 tu imena koje su dupla, i počeo je slati dopise, taj popis je nestao na 3 tjedna. I nakon 3 tjedna došlo je do novih 20.000 imena i ostalo je u isto. Čekajte, mi takvim ljudima trebamo vjerovati. Ko se boji Međunarodne komisije, nek mi kažu. U čemu je to problem? Jedna Poljska, perjanica, možemo reći u ovom trenutku perjanica zemalja izašla iz komunističkog svijeta, zemlja koja napreduje ogromnim koracima, kojom napreduje ekonomija, koja kad kupuje avione kupi 40 F-35, koja kupi najbolje tenkove, koja je postala sila samosvjesna nacija, kojem njihovo vlada i ljudi koji ih vode ih u smjeru gdje su oni te stvari ostavili za sebe, ali ne na način da žrtve neke vapiju kao što je Blajburg, da vapiju do neba. To nikom ništa što si imao da bojiš neko da je Kočevskom rogu 30.000 ljudi, niko neće lopatu tamo zakopati. Ili Tezno kad je kopan autocesta, kad je rađena prema Mariboru, pa su otkopali 120 metara, našli 1000 i koliko. I procjena je bila nakon što su gledali satelitske snimke da je to 20 i nešto tisuća žrtava, zakopali i nikom ništa. To je Hrvatska koju se mi borimo.
Baš sam vas to htio pitati i za Poljsku. Kako izgleda Poljska? Vozili ste se tamo, prošli dobar dio Poljske. Kako danas izgleda Poljska? Kako žive ti ljudi? I je li posljedica to upravo ovog? Da su neke stvari na vrijeme raščistili, proveli djelomično ilustraciju. Kako ti ljudi kojima su se neki rugali kad su kao turisti dolazili u bivšu Jugoslaviju, kako oni danas žive? Gledajte, Poljska je danas za nas svemirski brod. Mi smo to udaljeni s njima svjetlosnih godina. Poljska nema euro, Poljska ima zlotu, još uvijek ostala nacionalnu valutu. U Poljskoj se vidi kranovi sela, kad vi uđete u sela, ja sam ulazio ta, kako su prolazili kroz ta sela, kako sam išao među Krakova i Katovica, to su sela gdje se grade nove kuće, gdje su djeca na ulicama, gdje je pošišana trava. To se vidi, nigdje ne piše natpis prodajem kuću, grade se nove kuće, vide se farme, vidi se napredak. Vidi se jedna zemlja koja propulzivno ide naprijed. Jedna zemlja koja je imala tešku povijest, koja je bila baš od ta dva totalitarna režima, nacizma i komunizma, podijeljena. Pa ajmo malo posjetiti naše antifašiste i na taj dio povijesti. Kad je to bilo? Koje godine je to bilo? 2 godine prije kad su oni shvatili da su oni ipak antifašisti. Oni su najnormalnije podržavali Molotov-Ribbentrop pakt, podijelili su fino Poljsku na pola, Rusija je, Sovjetski savez tadašnji, osvojio čak je tamo zemlje, Litvu, Estoniju. Njemačka je zauzela svoje. Tad nisu bili antifašisti, tad su pljeskali tome dogovoru. E, tek kad je Hitler napao Sovjetski savez, e, onda su oni sjetili da su oni ipak antifašisti. Ma dajte. Da. Međutim, vi kažete sela lijepo izgledaju i tako dalje, i tako dalje. Evo, 3 dana imamo vijest iz Čačinaca, gdje je poplavljena jedna škola. To je strašno i sve. I sad, naravno, 3. dan čujemo od načelnika općine da će, normalno, osiguranje to pokriti, da će sve biti završeno u 9. mjesecu, taman da Andrej dođe presjeći svečanu Vrpcu, doduše na Banovini je nešto sporije s tim presjecanjem. Pa evo, oni su neki dan, Bačić rekao da su oni završili, su potrošili novce. Evo, neki dan, to je bilo prije 3 dana, Bačić je rekao da su oni potrošili novce za Banovinu i za porušene kuće od potresa. Ne znam, ja sam prolazio Banovinom, nisam to vidio. Većina kuća je dalje srušena, centar Petrinje je srušen, Zagreb je srušen, mislim, gdje su oni potrošili novce? Čekaj, mislim, oni su sad nešto aplicirali, pa će kao nešto napraviti, pa mi trebamo biti sretni. To je jedna mjera. Druga mjera je, uzet ćemo prirez od gradova, pa ćemo dati narodu, pa će ti gradovi onda biti u problemu, pa ćemo mi biti heroji ulice. To je druga mjera, tako? To su te mjere kojih... Pa gledajte, ako narod to bude ponovo prihvatio, ako narod bude mislio da je to u redu, da treba tako, narodna volja, što bi se reklo. Narodna volja i da jedan dan imamo, ne znam, skup Ane Brnabić, Pupovca i Plenkovića u Lisinskom. Mislim da imamo jednu fotografiju nad svima. Molim vas da mi date to. Evo, pogledajte sad. A gdje je budno nad njima okupacijski gradonačelnik Vukovara Stanimirović. Evo, ovo je Plenković. Andrej malo na Macelj, malo u Lisinski. Da, ali nakon 2 dana je i skup za Šuška. Gledajte ovo fotografije. Evo, ovo vam je povijesna fotografija koja će za 20 godina se objavljivati u hrvatskim novinama i bit će dokument vremena. Šta mi imamo na ovoj fotografiji? Imamo gospodina Andreja Plenkovića koji predstavlja, on je Andrej Plenković, on je premijer Hrvatske države, je li tako? Koji bi trebao doći? Koji stalno ide sa telekraniteljima, sa ministrima svojim, dolazi na skup Srpskog narodnog vijeća u Lisinski. S lijeve strane njegove, s naše desne kad mi gledamo, gospodin Pupovac. Šta je gospodin Pupovac? Gospodin Pupovac je varijanta B, bila srpskog sveta, notorni prvenstveno Jugosloven, pa onda sve dalje, koji je okupio sve feralovce, koji je te feralovce koji je Soroš nekad plaćao, a znamo šta je Tuđman govorio, šta je Soroš govorio o toj Tuđmanovoj Hrvatskoj, okupio, platio i dalje rade isti posao, znači degradiranje Hrvatske države. Ovdje Žulović, da ne spominjemo koji su sve novinari. S njegove desne strane, nama lijeve, je premijerka Srbije. E, tu vam je recimo primjer kako srpska politika ne preza od ničega. Znači, ona je, Ana Brnabić je deklarirana lezbejka koja živi sa svojom partnericom. S tim Vučić pokazuje da on u trendu svjetskom i pokušava pratiti svjetske trendove.
ne bi li ušičario neki bod na domaćem terenu. Jer njemu je isključivo bod na domaćem terenu bitan i to je najveća razlika između njegove politike i politike gospodina u sredini, kojem kravata je malo otišao preko ruke. A iznad njih, znači iznad predstavnika jugoslovenske politike, s lijeve strane imamo gospodina, gospođu Anu Brnabić, koja je predsjednica de facto LGBT ideologije i lobija. Njega kao predsjednika slovenske neoliberalne i najgore onoga Soroševskog što je bilo. Iznad njih stoji okupacijski gradonačelnik Vojislav Stanimirović. Dajte da ipak bude, još Voju malo. Da bude ipak potpuno jasno, da bude potpuno jasno šta je cilj. Da bude potpuno jasno. Znači, ove dvije figure su u službi, ove, znači Pupovac i Brnabić su u službi, one stoje sa strane i zabavljaju Plenkovića, a iznad njih sve troje stoji okupacijski gradonačelnik Vojislav Stanimirović, okupacijski gradonačelnik Vukovara, koji je bio, znači, nakon pada Vukovara, za vrijeme čeg su se u stvari vladavine događale najgori zločini. Evo, to vam je ova slika. Ovo je, znači, neojugoslovensko-liberalno-soroševska linija, ovo je linija rodne ideologije i LGBT prava, što je u stvari svjetska linija kako ide danas u Europi, a iznad Vojo naš to sve nagleda i čeka kad će opet biti okupacijski gradonačelnik. E, ali onda ono što ljudi ne mogu naprosto vjerovat, to je da za tri dana ide transformacija Andreja Plenkovića. Dragi gledatelji, nakon tri dana nova slika na istome mjestu, ali ovoga puta sa Deurom, sa Medvedom, sa Milenkom Filipovićem, sa gordim generalima, sa Kapulicom. Dajte da usporedimo sad te dvije slike, kako je gospodin Radić bio dragovoljac Domovinskog rata, nek on to, evo. I vidimo ovdje unutar samo tri dana dva različita Plenkovića u Lisinsku. Da, ovo je prava politika koja se provodi, ova desna je prava politika koja se provodi u Hrvatskoj, a ova lijeva je za Hrvateke, što bi rekao Zvonimir Hodak. Da Hrvateki se ne dosjete jadu, da se skuhaju polako i da misle da sve u redu, mahat ćemo zastavama. To je komemoracija. To je komemoracija. 25 godina obljetice. To je komemoracija jednom čovjeku koji, to je gospodin, naš ratni ministar Gojko Šušak, koji nikad u hrvatskoj povijesti nije dovoljno priznat, koji je imao jako veliku ulogu, znamo ta lutanja do njegovog imenovanja, koji je bio jedan od ključnih ljudi koji su proveli oslobođenje Hrvatske. A ta slika gdje oni sjede ponovo u prvom redu, nije ista kravata. Dobro, vidite, ipak se pazimo na detalje. Ova je crvena kravata, a ova je ipak malo plavkasta, koliko vidim, je li tako? E, da, ali dajte samo recite, ovo, da podsjetimo javnost, ovi Feralovci u Novostima koje financira Plenković. Kako ovi desni, ovi Pupovčevi i Stanimirovići, recimo, kako oni pišu o Gojku Šušku i kako su pisali kojeg ovdje u društvu njegove kćeri na ovoj drugoj slici Plenković i njegovog generala Medveda? Pa, ti ljudi su pisali sve najgore o Gojku Šušku, o Franji Tuđmanu, pa čak i o gospodinu Plenkoviću su pisali najgore, pa i o Medvedu i o svim tim ljudima nekih sa strane. Ali vis-a-vis, znači nije ovo samo te tri ruke. Ovdje se pokazuje dubina svega toga, provođenja te politike, a vis-a-vis te tri ruke i da se svidi Europskoj uniji, jer mi smo, nažalost, u službi toga da se gospodin dobije mjesto gore u Europskoj komisiji, onda se organiziraju ovakvi skupovi gdje se drže govori. Mada se ja to pogledao, ovaj, malo taj skup. Krasno organiziran, svaka čast, zanatski. Ali to mene je gledao nek skup podrške Gojku Šušku. Mene je to više gledao kao skup podrške gospodina Andreja Plenkovića. Nego sjećanje na ratnog ministra. To mi je u razgovoru rekao i Rojs, koji ga je najbolje poznavao. Navodno, kaže Rojs, sin Gojka Šuška je bio smješten u drugi red, Kapulica ga tamo smjestio, pa nije htio s Plenkovićem poslije toga u Baltazar na večeru i ručak, šta je već bilo, to zna više Rojs. Gospodin Gojko Šušak je drugi najzaslužniji čovjek što mi danas imamo u Hrvatskoj. To je moje osobno mišljenje, jer način kako je on provodio sve i koliko je vojska imala povjerenja u njega i njegova mirnoća i nikad ne isticanje u prvi plan, uvijek je on bio taj neki drugi čovjek koji je potpuno izvršavao zadatke koji su im bili zadani. U ostalom, njegov raport Franji Tuđman osjećaj za povijest. Gospodine Tuđman, predsjedniče, zadatak je izvršen. To se sjećamo svi na Kninskoj tvrđavi. A gledajte do kud dovodi ovakva politika koju ste sad opisivali. Danas smo dobili iz Baranje
od jednog čovjeka koji je iz stradalničke familije, sliku jednog automobila i kaže da je to praksa tamo među lokalnim stanovništvom koje tamo Pupovca podržava. Njima smeta i aktualni hrvatski grb, ne samo povijest. I onda dobijemo evo ovu situaciju. Na Blajburgu imamo spomenik blajburškim žrtvama gdje Austrijanci maknu povijesti hrvatski grb, a ovdje desno sastrugan aktualni, službeni, ovo je čak kazneno djelo, grb, to smo dobili danas iz Belog Manastira. A gledajte, ne znam što bih rekao, mislim, na kraju će biti sve i ovo hrčane sad na kraju kako je krenulo. Nadamo se da neće, a kako to se ne bi dogodilo, čujem da vi namjeravate probuditi ljude. Pouzdanost, iz pouzdanih izvora sam doznao da Domovinski pokret pod motom Ustani i ostani namjerava raditi jedan veliki prosvjedni skup. E sad, čuo sam i ko će doći od ovako poznatijih, ali još uvijek ne znamo gdje, kada, zašto u krajnjoj liniji, gospodine Radiću. Jel to sad, reće vam sigurno Plenković, sad vi kao srbijanska oporba idete na ulicu? Da. Podatak koji smo dobili nedavno, prije dva mjeseca, od Eurostata, od iste te Europske unije, Eurostat su podaci koji ne možemo baš ih previše gledati, da su tako, da mi gledamo svojim očima na taj način. Od 406 regija u Europskoj uniji, 406 regija u Europskoj uniji, dvije najgore regije po iseljavanju su Vukovarsko-srijemska sa 2,5%, a druga je Požeško-slavonska s 1,7%. Od prvih 10 najgorih regija u Europskoj uniji po iseljavanju, demografskom slomu, 5 je iz Hrvatske. Znači, Hrvati kad zamišljaju Europsku uniju, oni misle da ovi Njemci su malo bolji od nas, Austrijanci, ne znam, Francuzi, ali mi smo puno bolji, pa sigurno i od Mađara, i od Čeha i Slovaka, a Rumunji i Bugari, to je za nas... Ne, ne. Dragi Hrvati, mi smo najgori. Znači, naše jedinice lokalne samouprave, županije su gore nego one u Rumunjskoj. Mi smo najgori. Znači, mi u ovom trenutku imamo podatke 406 tisuća, koliko je već iseljeno. Znači, mi preko pola miliona imamo ovih 10 godina. Mi imamo kompletan demografski slom. I svi se prave da je to ništa. A mi znamo zašto je taj slom. Pa mi smo najgori i u proizvodnji samodostatnosti i u proizvodnji mlijeka. Najgori smo u Europi. Mi smo najgori u samodostatnosti i proizvodnji svinjskog mesa. Mi smo najgori i u tome. Mi smo najgori, kod nas se proizvede suncokreta 300%, koliko je dovoljno za Hrvatsku, a suncokretog ulja 30%. Pa gdje ode tih 217%? Gdje ode? Pa gdje ode? Ode van, gdje se prerađuje, gdje drugi zarađuju na tome. Pa pogledajte te hrastove i šume koje odlaze iz Slavonije. Pogledajte od čeg smo se mi sveli. Mi smo sveli na to, kaže gospodin Plenković, trenutno ima najmanji broj nezaposlenih. Pa da, prijatelji, ima najmanji broj nezaposlenih kad su svi otišli van. I to su svi sad se navikli na to da je to normalna situacija. Mi mislimo da to nije normalno. I sve te priče velike o blagostanju koje kod nas teče, koje je prekrasno, znači ne postoji bolji raj na zemlji, volimo mi Hrvatsku. I mi znamo da je Hrvatska pravo mjesto gdje treba živjeti, ali isto tako da naš glavni izvozni proizvod budu naša djeca koja odlaze. Ima podatak da smo, znači ljudi koji su otišli van, izvezli, da bude taj ružni izraz, to je, znači, u ovih 20 godina to je 10 BDP-eva Hrvatske. Znači, ukupno, znači, koliko smo potrošili na njihovo školovanje, doktore, liječnik, inženjere, strojarce, informatičare, oni kad odu van to znanje, oni grade neka druga društva. Mi najpametnije, najškolovanije, najpropulzivnije, naše idu van u druge zemlje, a nama dolaze, nažalost, ljudi koji rade poslove, to će nas dovesti do toga da ćemo na kraju biti samo kuhari, pomoćno osoblje, konobari, a to mi ne želimo raditi, pa onda to dođu Nepalci, Filipinci. Hvala Bogu da, još, da ima i njih, pa da možemo bilo koje raditi, bilo što. Ispada znači da izvozimo mlade, a uvozimo komemoracije. Malo zvuči morbidno, ali tako ispada po Plenkoviću, ne po meni. No dobro, čuo sam da radite veliki skup. Gdje će se održati? Jel točno da su vam već pristali, pored onog političkog dijela, u onom glazbenom smislu, kako bi
eto, animirali što veći broj mladih ljudi doći i opća opasnost, ne znam, na ono Trem Eleven, Tiho Orlić, je li to točno? Pa točno, oni su prilike nam potvrdili, doći još mnogi. Mi ćemo imati prvo 22.5. U Hrvatskom saboru ćemo imati okrugli stol na tu temu. Ali kad kažemo demografija, nije demografija samo demografija, pa treba zvati tri demografa. Demografija je gospodarstvo, demografija je politika, demografija je i financije, i bankarski sektor, i poljoprivreda, sve to demografija. Tako što mi ćemo privući jednu širu lepezu ljudi koji će reći svako iz svog kuta šta je u Hrvatskoj ne valja i kako treba napraviti da valja. Nećemo mi biti ti koji ćemo govoriti samo šta ne valja, nego ćemo predložiti rješenja. Što se tiče skupa, skup će biti 3.6. Mjesta još uvijek nećemo, jer još uvijek je... Pa možete bar regiju otkriti. Pa bit će vjerojatno negdje u Slavoniji će biti. Neće biti Vukovar koliko zasako kako sve stvari, ali ćemo, vrlo brzo će se, sutra preksutra će se već to znat. Gospodin Penava će imati presicu u Saboru u srijedu, tad će se definitivno sve otkriti. Naziv skupa je Ustani i ostani, jer mislimo da to je pravi način. Hrvati su poklekli, Hrvati su klekli pred nekim drugima. Hrvati nisu narod koji su naučili prosit, molit, kukat za milostinju. Meni se kosa, pošto ali nema kose, ali evo da imam, naježila mi se na glavi. Kad vidim kako se neko hvali, koliko smo mi dobili iz Europske unije novac. Znate zašto smo dobili? Pa zbog ovih podataka, zato što smo najgori. Najgori dobijaju. Pa u bivšoj Jugoslaviji je Kosovo dobijalo najviše novac. Zašto dobijalo? Zato što su bili najgori. Ništa nisu imali ni industriju, ni bilo koji oblik privrede. Trebali bi onda imati u Europskoj uniji fond za nerazvijene, pa bi mi bili Europsko Kosovo. Pa gledajte, ti kohezijeni fondovi i taj fondovi solidarnosti, to de facto jesu fondovi za nerazvijene, da se ne lažu. Znači, postoje oni koji primaju novce da se razvijaju, ali način kako mi trošimo te novce, to je jedan način. Mi to sve utukli smo u nekakve cijevi, u nekakve prečevače, u nekakve hrvatske vode, u nekakve kružne tokove. Pa koliko će tih cijevi i kružnih tokova zaposliti ljudi? Ja mislim da kružni tok nije zaposliti jednog čovjeka. Ja sam čuo da ste vi odbili aplicirati. Naime, radili ste neku solarnu elektranu. Malo su me izdali neki ljudi iz Cerića, su vas izdali malo, dali mi tu informaciju. Solari, radili ste tam solarnu elektranu i niste već 6 mjeseci dobili dozvolu, a niste tražili ni lipu od države iz tih fondova europskih. Je li to točno? Da, evo, to je moj slučaj, ali to je recimo, ja bih rekao čak katastrofa hrvatske države. Ajmo reći samo gdje se to nalazi. To se nalazi u Vukovaru, bivša tvornica Vutex. Ta bivša tvornica Vutex, to je preko puta moje rodne kuće 20 metara. To je rodna kuća gdje je moj did, kad je došao iz Imotskog, tu kuću kupio, mada su tamo davali da se može dobijati kuća besplatno. Moj did nije prihvatio da bude besplatno dobije kuću, nego je radio na obali, vuko, vreće, 10 godina da bi kupio sebi kuću. U toj istoj kući i odrobio je na kraju, jer su nekakve ljude našli koji su imali nekakve robu koju nije htio njih izdat, koji su robu nekakve kremenje za paljače, ne znam, to mi baka pričala. Pa je odrobio 2,5 godine Golog otoka, samo zato što nije htio izdat te ljude. Nakon toga u toj kući, gdje sam se ja rodio 70. godine, je ubijen moj stric. U toj kući, ta kuća je zapaljena. I na tom mjestu sam ja, na trećoj dražbi, kad više niko nije htio, kupovao te hale jednu po jednu, koliko sam imao novaca. Nisam baš bio tada, tih godina, 2000. godine, nekakav veliki poduzetnik. I uspjeli smo mi to sve i obnoviti. Tamo danas radi jako puno ljudi, proizvodi se i radi se. I tamo je, to je najveće bilo ulaganje prije nekoliko godina u Vukovaru. I kad je krenulo ovaj problem sa energijom. Ja sam odlučio sam iz svojih sredstava, bez ikakve pomoći, bez ikakve aplikacije, bez ikakve državne pomoći napraviti solarnu elektranu za 1.000.000 i nešto eura. To nije baš tako mala, to se radi na otprilike 14.000 kvadrata, to je dosta velika solarna elektrana. Ta solarna elektrana je završena prošle godine, negdje krajem 10. mjeseca. Ja još uvijek nemam dozvolu. Ona još uvijek ne radi. Ko izdaje dozvolu? Pa izdaje država, izdaje HEP, izdaju službe. To se još uvijek tako čeka. Nisam samo ja. Znači, takvi ko ja. U ovoj državi ima na stotine. U ovom trenutku imate skoro 400 megavata
Moja negdje oko 2 megavata, ali još ima 398 takih megavata koji čekaju, niko ništa ne radi, nikog nije briga. Birokracija, ali izaći na izbore ti šta bi trebali dati dozvole. Ja no, znači izaći izbore. I okej, okay, evo meni ne daju, vratim ne daju iz političkih razloga, mada ih sramota može biti zbog toga. Sramota ih može biti, ovim putem javno poručujem. Ali ne daju ni drugim ljudima. Čekajte, mi pričamo o nekakvim energetskim samodostatnostima, o nekakvim stvarima koje treba ljudi raditi. Znači, ljudi su uložili silne novce, izgradili vlastitim sredstvima i vi sad jedan papir ne možete dati da priključite na mrežu. Ko, mislim, je li to ta država koju smo mi borili? Je li to način kako ova država ide? Dobro, tko je za to kriv, gospodine Radiću? Dokle više, rekli bi mnogi, i kako to uopće promijeniti? Pa evo i vas su i vaš domovinski pokret optuživali proteklih mjesec dana da vi mislite ići sa HDZ-om. Znači, kako ćete onda mijenjati stvari ako ćete ići sa ovakvim HDZ-om? Samo da govorim prvi dio pitanja, pa ću onda ovaj drugi dio pitanja. Uvijek je kriv prva. Prvi je uvijek kriv. Moja tvrtka kad propadne, pa ne može niko biti kriv osim mene. To nema šanse. Znači, ako moja tvrtka propadne i radnici ja mogu isplatiti plaće, pa neću ja optuživati svoga na proizvodnoj traci, onoga što proizvodi programe ili onaj što vozi tu robu ili računovođu. Pa ja sam kriv. Preuzmi odgovornost. Znači, ako tvoja tvrtka propadne, ti si kriv. Znači, uvijek je kriv onaj prvi i onaj koji bira prve. Taj prvi bira ministre, to je gospodin Andrej Plenković. Ministri biraju po svojim vertikalama direktore tih poduzeća, onda oni biraju ljude i po toj vertikali ide, tak se vodi država. Gospodin Andrej Plenković je već 8 godina, tako, sad će biti 8 godina, kako je na vlasti. 8 godina ne može u ovom trenutku niko biti drugi kriv osim njega. A onda odgovorim sad na drugi dio pitanja. Kad je gospodin, vi ste novinar bio Novog lista, pitao gospodina Penavu... Cigla. Ciglenečki, da. Kad je pitao gospodina Penavu, da li bi vi, on rekao, ne bi, nećemo ovaj, koalirati sa HDZ-om. Da li bi vi, ali da li a priori u bilo koje... I onda je gospodin Penava rekao, normalno kulturno, pa a priori baš nikad, ne možemo reći baš nikad. Pa naravno da ne možemo baš nikad. Mislim, kako možemo to reći? Sada je ugroza Hrvatske. Pa imali smo vladu nacionalnog spasa. Pa naravno ćemo, kad treba staviti glave na kup i kad je u pitanju hrvatski narod i hrvatska država, pa ne sa HDZ-om, s bilo kim za spas hrvatske države. O čemu mi pričamo? Dobro, ali koji su to uvjeti? Vi vjerojatno inzistirate, vidio sam i onom večernjaku Penavu gdje kaže da postoje uvjeti, ako je netko spreman prihvatiti, koja su recimo 3-4 uvjeta pod kojima bi mogli surađivati s bilo kime, a zapravo onda se i vidi odmah ko bi to i odbio na kraju krajeva. Gledajte ovako, mi sad upravo radimo tu svoju programsku deklaraciju koja će biti gotova vrlo brzo. Po toj programskoj deklaraciji koja će biti, ajmo mi to sve gledamo, 10 domovinskih stupova, 10 uvjeta, 10 svega, 10 Božjih zapovjedi ili ovo s takve vremena, mi ćemo postaviti stvari, ne bi sad parcijalno i paušalno, ali zna se politike koje mi zastupamo. To je vrlo, vrlo. Mi ne lutamo svojim politikama, mi uvijek imamo jedne te iste politike. Te politike, ovakav HDZ, SDP, možemo, ne mogu prihvatiti. To je jasno ko dan. I mi ćemo se obratiti hrvatskom narodu, šta nam drugo preostaje. Mi tvrdimo da je to tako i da Hrvatska ide u krivom smjeru. Što god ko priča i ko god pravi nama neke kružičaste bajke, mi ćemo služiti ako treba sami. Znači, mi pokušavamo pružiti ruku svima pokušavamo pružiti ruku, osobito ovima koji se nameću da su nam bliski. Ako ne žele, domovinski pokret će ići sam, nikad neće ići sam, uvijek će ići s hrvatskim narodom i s manjim strankama koje će biti uz nas. Međutim, evo, kad govorimo o pružanju ruku, kolege, snimatelji su mi rekli, primjerice, gospodin Grmoja ode na Macelj i tamo mu nitko iz naroda ne pruža ruku, a sa Stipom Mlinarićem se svi živi slikaju, svi mu, govorim o običnom narodu, ne ovima iz prvih redova što se pričešćuju po političkom nekakvom nahođenju, a ne vjerskom. Ali dobro, dakle, njemu svi pruže ruku, ovom nitko. Ali na Hrvatskoj radioteleviziji, koju kontrolira Andrej Plenković, nema nikog iz DP-a u kadru, nego Grmoja kao autentična desna oporba. Dobro, vi, gospodin Bijanic, imate baš poseban pik na gospodina Grmoja. To su vaši neki osobni odnosi, tako da
Gledajte ovako. Zvezdom je skoro sam otišao s njim u Alpe čekat sudnji dan. Da, neće voli ste vaše odnose. Ko se mrzi, taj se voli. To je ono što kaže naš nemamo narod. Nemamo mi, nikog ne mrzimo. Dobro, vi vrlo često se prepucavate međusobno, pa onda... Gledajte, ja štiče svih tih ljudi tamo. Znači, prije otprilike mjesta... On vas isto proziva. A, proziva nas, ja ću odgovoriti... Ne proziva Roglića ili Tedeskog, nego vas. Pa to ga sram može biti. On me nedavno prozvao kao da sam ja neki predator koji ne znam šta sa državom. Znači, moje tvrtke, sve moje tvrtke, ne rade ništa sa državom, lokalnom samoupravom. Ja ne mogu biti koruptivni faktor jer ne radim ništa sa vlašću. Ja sam na slobodnom tržištu, izvozim u 25 zemalja svoje proizvode, radim ovdje i svaku svoju kunu koju sam zaradio, se točno zna kako sam zaradio. A zaradio sam dosta krvavo i dosta naporno. Koliko ste prošle godine poreza platili? Pa ukupno su sve tvrtke kojima radim i koji su u mom suvlasništvu, su negdje oko 800 miliona kuna platili svih vrsta poreza. To je 100 miliona eura i više. Znači sad vi punite taj proračun, a onda ovi saborski uhljebi, onda oni to troše na putovanja dnevnice. Da, i onda kad, recimo, ja sad naporno radim i mi se svi trudimo da radimo što bolje, i onda uplatimo u te sve poreze i onda gospodin Plenković kaže da onda to su njegovi novci onda. To je taj paradoks. Oporba ništa ne radi, samo mi radimo, mi novce dijelimo. Prijatelj, ti dijeliš moje novce isto. To su novce koje sam ja zaradio. Pa ja sam ih uplatio isto u proračun. Pa nije to baš tako malo. To nije baš tako malo novac. To je jedan značajan dio tog proračuna koji smo mi svi uplatili. Ali se vrati na ovu temu. Mi smo pružili ruku, gospodin Penava je išao gospodina Petrova. Išli smo pričati. Znači, mi to gledamo na jedan odrastao, normalan način. Da bi se išao u koaliciju s nekim, ne moramo mi biti najbolji prijatelji iz djetinjstva, ne moramo zajedno maturu, proslavu i ne moramo se najviše voliti. Ako zastupamo iste politike, kao što oni govore da zastupaju politike kao što su naše, onda potom ispada da bi mi trebali biti zajedno, da bi taj dio korpusa koji prati naše politike s nama zajedno da dobili što više glasova. Mislim, iz ovih svih izjava koje su bila, najznačajnija je izjava gospodina Nine Raspudića, koji je rekao da on je htio i s nama, jedino ako će on imati cijelu svoju jedinicu izbornu, samo je potvrdio ovo što sam ja rekao. U stvari, sve što sam ja rekao u svim tim svojim intervjuima, niko mene nije demantirao. Gospodin Nino Raspudić je rekao samo da sam imao neki blokić kad sam pisao i da je to neka piljarska politika. Koji me znaju da nikad nemam blokić, tako da i to nije istina. A gospođa Selak Raspudić je po njegovim riječima, to je on rekao, da ona nije htjela ni pomisliti ići u politiku ako će ići sa Domovinskim pokretom. Znači, gospodin Raspudić želi ići ako ima samo svoju izbornu jedinicu, niko naš ili bilo koji, a ona ni tako. Znači, to je neki kordon sanitar, mi pričamo o nekom vremenu prije 3 godine. Ali oni će možda smožemo. Oni, vidimo, govore na komemoraciji za Blajburg na presici, ne govore oni o žrtvama Blajburga i križnog puta, nego govore o korupciji, mislim. Ma gledajte, ja ne znam kako će oni doći. Mislim, ajmo i to reći. Znači, oni su srušili vladu Tomislava Karamarka. To je bila vlada koja je bila, sad kad gledam unazad, najhrvatskija vlada u zadnjih, pa ja bih čak rekao, možda i 20 godina. Nakon toga oni su dobili Andreja Plenkovića na vlast. Pa šta, mislim, smije to izgovoriti ili sad ja nešto pričam što se ne smije, će biti napadi za mene. Znači, oni su jednostavno dobili su Andreja Plenkovića na vlast. To je notorna činjenica. Oni su nakon toga otišli u oporbu. Nakon toga su, kad su propali na izborima za Europarlament, nisu htjeli ići zajedništvo napraviti na parlamentnim izborima, gdje bi de facto ne bi Andrej Plenković mogao sjeti u krilu između ove 3 osobe i ne bi bila ta vlast da smo mi išli zajedno. Nisu htjeli. Kad je bio grad Zagreb izbori, istrećali se s Troskotom uz objašnjenje da oni trebaju promovirati ljude. Čekajte, šta je bitnije nama u Hrvatskoj? Da imamo vlast Tomislava Tomaševića i ovakve ulice, ovakvu sramotu koju imamo Trnjanske kresove, ili da promovirujemo Zvonimira Troskota? Dajte, mislim. Kad već kažete o ulicama, ja moram, to je jače od mene, pričali smo, evo vidite, i o gospodarstvu, ali nemoguće je ne zamijetiti ovih dana kako je drug Tetejac u konfrontaciji, vrlo slično kao drug Andrej, sa samim sobom. 2021. godine kaže Tomašević da se Možemo neće baviti promjenama
imena ulica i trgova. To je rekao našao Andrej Jeleni Barišić. A sada je napao Igora Petrovića na Trnjanskim kresovima, čak huškao na njega, pa su ga zamalo fizički napali ovi tamo svakakvi. 2023. godine, dakle, mijenjaju nazive zagrebačkih ulica i trgova, još kažu da imaju potporu nekih s desnice, a o kome je riječ, pogledajte u prilogu. Mi smo glasali kada je došla ta inicijativa krajnje desnice prije 3 godine protiv i smatramo da je ta inicijativa krajnje desnice došla zato što se nije bavila desnica nekim komunalnim problemima. Međutim, isto tako smo rekli da nama vraćanje tog imena nije prioritet i da se ne mislimo baviti imenima trgova niti ulica, niti spomenicima, posebice u situaciji gdje je grad razrušen i gdje treba obnoviti komunalnu infrastrukturu i obnoviti ga nakon potresa. Tako da nam to nije prioritetno pitanje. Da očistimo ovaj grad od svih onih imena ulica koje su nazvane po ljudima koji su povezani sa ustaškim režimom. Jeste prevarili birače? Toga više nema. Ne. Zašto? Bar dio birača koji su mislili da se nećete baviti ideologijom toliko koliko se bavite. Bavim se svjetonazorskim temama onoliko koliko sam rekao da će se baviti. Traje sada ta procedura izmjena naziva ulica puno dulje nego prije, a dobiva potporu različitih političkih stranaka, ne samo sa ljevice, nego i sa centra, pa čak i sa desnice, da se maknu ulice u ovome gradu koje su povezane, koje su nazvane po ljudima koji su povezani na bilo koji način sa ustaškim režimom. Kao takav sam dobio 200.000 glasova građana grada Zagreba. I grad Zagreb sada ima u proceduru to na vijećima gradske četvrti i uskoro će to doći na gradsku skupštinu. I mi nećemo stat dok i zadnja ulica u ovom gradu koja je nazvana po bilo kome koji je bio povezan sa ustaškim režimom neće biti maknuta iz ovoga grada. Komentar, gospodine Radiću. Pa recimo, znam, upoznao sam u oca i ne mogu vjerovati ovo sve šta taj čovjek izgovara. Gledajte, građani Zagreba su bili malo u tom trenutku kao da ih je neko omađio. Mislim da se istog omađenosti trenutno izlaze. To što oni trenutno rade po Zagrebu, u svim problemima, debakl odvoza smeća, debakl infrastrukture, svi vozite po Zagrebu ovih dana. Ja ne, bi si oštetio auto ili sve... To je kompletan debakl prometa, smeća, sve ono što smo smatrali za vrijeme gospodina Bandića pod normalnim, sad su neki nedosanjeni snovi. I okej, gospodin Bandić imao svojih mana, imao je svojih i vrlina. I treba gledati ljude realno. Ovo što je sad na vlasti, na način kako je rasti, dragi Zagrepčani, želim vam sve najbolje. Da, možda su neki trebali upoznati ne oca, nego punicu, pa bi mnoge stvari bile... Mislim, njegov otac je i Hosovac bio i bio je na listi kod nas, tamo u grad Zaprešić. Mislim, to je jedan krasan čovjek. Kod vas na listi? Da, lista je bila tamo... Zajednička lista u Zaprešiću, tako da... Jedan krasan čovjek koji nije tio, pa neće niko svog sina napadati... Ali ne mogu vjerovati ovo kad vidim sve skupa i kad vidim te večernice koje su, znali smo mi svi skupa da to je kukaviće jaje, ali tu smo gdje smo. Treba se boriti. Da, ali kako ćete se boriti kad vam onda, malo ja vas moram i provocirati, kad vam onda Plenković kaže da vas je bilo 16, da vas je sad duplo manje, a onda se svi sjetimo i Ante Prkačina. Što imate za to, na to za reći? Da. A gledajte ovako, mi kad smo išli na izbore za parlament prije 3 godine, 3,5 godine, 3 godine nešto, to nije bila lista Domovinskog pokreta. To je bilo ono što mi danas zovemo, jedna koalicijska lista širokog dijapazona. Ta smo mi zvali i suvereniste, i Hrast, i konzervativce, i Blok za Hrvatsku, i Zelenu listu. I to je bila lista i neovisne. I Karolinu Vidović. I Krišto. I to je bila lista gdje smo mi htjeli pokupiti što više glasova da ne dozvolimo da se Hrvatska, da Hrvatska ide u ovom smjeru kako je sad otišla. Nije Domovinski pokret gledao sebe. Mi, i kad smo ušli u Sabor, mi smo imali svega 9 članova. Znači, od tih 16, mi smo imali 9. Nismo mi nikad imali 16. Ovo su sve bili ljudi koji su bili na našim listama vis-a-vis zajedničkog rezultata. Tako da to napadat nas na taj način... Ostalo Most je imao 19, pa je završio na 3. Pa gospodin Franjo Tuđman je 93. imao debaklo sa HDZ-om kad izašli su Manolić Mesić. Koliko je tad zastupnika izašao? To su neke dječje bolesti svih stranaka koje proživljavaju,
Nakon toga, ako su pravi, ostanu, izađu još jači, a ako nisu, onda će nestati. Domovinski pokret neće nestati. Što se tiče Ante Prkačina, Ante Prkačin, to vi isto znate, moj veliki prijatelj, i ja nikad protiv našeg Ante neću reći riječ. Ante Prkačin čovjek bio nas i mi ćemo biti dio njega. Ante Prkačin je jedan temperamentan čovjek. U tom trenutku bilo je nespretno i malo i s naše strane kad su bili ti odabiri za ko će govoriti, šta će govoriti. Jedan splet okolnosti, tu nema nikakvog dubinskog sukoba, niti ima to nekakve dubinskih priča. To jednostavno malo je, eto, poletile su malo teške riječi, ali opet ćemo mi ja posjest porazgovarati. Vjerojatno će nam se putevi spojiti. U stvari, sigurno se će nam se putevi ponovno spojiti. Evo, s time možemo i završiti, gospodine Radiću. Hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Još jedan put se ispričavam ako moj glas zvuči, neće se gospođa ljutiti kao Hloverkin ponekad u Otvorenom. Ali do srijede će sve biti ok sa glasom. A tada mi je gost ekskluzivno general Željko Glasnović, koji će pored ostalih govoriti i o letu 13 i o tome je li trebalo za njih navijati ili ne. Govorit će o mnogim drugim zanimljivim stvarima. Bujica je dakle na programu u srijedu u 20:05. Doviđenja.